Predragi moji, prije nekoliko godina vozio sam se u autu, mislim da sam bio sam, i onako nasumce upalio sam radio i uletio sam u jednu radijsku emisiju u kojoj se razgovaralo o tome kako biti i ostati sretan. A u studiju je bila jedna gošća, poznata psihologinja, i još gosti nekih drugog profila, i oni su razgovarali o sreći. Slušatelji su se uključivali i među njima i jedna slušateljica koja je nazvala i iznijela svoj problem. Ona je rekla ovo: jako se bojim starenja. Cijeli život najjača karika mi je bila moja ljepota. Sama sam sebi bila važna, imam supruga, imam sve što sam htjela, sad sam u mirovini, pa ću imati manju plaću, pa ću imati manje novca za tretmane. Moja ljepota kopni, ne mogu se s tim nikako nositi. Što da radim? A psihologinja joj je odgovorila još zanimljivije. Rekla je ovo: sav ti je život pašteta i kruh. Nekad ima sira i voća malo obilnije. Nekad ima kolača. Postoje trenuci kad se pravi torta. Na torti je šlag, a na šlagu višnja. Ta višnja, to ti je sreća. Koliko god ovo izgledalo banalno, toliko je istinito. Jer ova prva osoba koja je pitala, ona je zapravo govorila o naravi ljudskog života bez Boga. Sve se suši. A ova druga osoba je odgovorila o dosezima ljudske moći. Ova prva je konstatirala da prolazimo, a psihologinja je rekla ništa se ne može poduzeti. Praktički rekla je, dakle, sreća je ta višnja na torti. To su trenuci maleni koji lako prođu. Prije više od 2700 godina o ovom problemu govorit će prorok Izaija. Knjiga proroka Izaije kaže ovo: glas nalaže viči, odgovorih što da vičem. Ovo viči: svako je tijelo ko trava, ko cvijet poljski sva mu dražest. Sahne trava, vene cvijet. Kad dah Božji preko njih prođe, doista narod je trava. Sahne trava, vene cvijet. Evo, prorok Izaija prije mnogo godina zahvaća ovaj problem. Čovjek je kao snop pokošene trave. To je sudbina svakog čovjeka. E nama danas, na današnji dan, slušali ste i čuli ste Božju riječ. Bog kaže na ovaj problem ljudske prolaznosti, propadanja ljepote, propadanja života. Bog kaže: duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Dakle, u Svetom pismu ljudski napor bez Boga obično je predstavljen kao tijelo, kao put, basar, sarks, ljudska bespomoćna naprezanja koja su poput pokošene trave. Ne može se tim putem do sreće. Današnja Božja riječ na duhove nam kaže da do sreće ne možemo tretmanima, niti do ljepote, nego na jedan sasvim drugi način. Što nam kaže Bog? Kaže Sveti Pavao: ako li duh onoga koji uskrisi Isusa od mrtvih prebiva u vama, onaj koji uskrisi Krista od mrtvih, oživjet će i smrtna tijela vaša po duhu svome koji prebiva u vama. Ovo je princip ljepote, princip života, princip dugovječnosti, princip vječne mladosti. Ne tretmani na tijelu i plastična operacija. Danas Bog upravo govori o toj temi. Ako li duh onoga koji uskrisi Isusa od mrtvih prebiva u vama, onaj koji uskrisi Krista od mrtvih oživjet će smrtna tijela vaša po duhu svome koji prebiva u vama. Znači, taj je duh nada sve životvorni duh koji daje vječnu ljepotu jer daje vječni život.
kakav život, koji je različit od ovoga, ne samo po trajanju, po kvantiteti, nema kraja, nego prije svega po kakvoći, po kvaliteti. Takav da ga ljudske oči nikad nisu vidjele, uho čulo i srce osjetilo. Takav život dolazi po duhu. E, danas mi slavimo pedesetnicu. Dan kad je Krist dovršio svoje djelo na zemlji, koji je podijelio duha apostolskoj zajednici na pedesetnicu i podijelio je upravo toga duha životvornoga u izobilju. Toga duha po kojemu se sve dobiva. Pa i ljepota vječna i život vječni i radost vječna. Znači, Krist na današnji dan dovršuje svoje djelo dijeleći duha apostolskoj zajednici. Što se dogodilo? Isus je apostolima zapovjedio da čekaju dolazak Duha Svetoga kojega im je obećao poslati. I apostoli su se toga držali. Sastali su se u dvorani posljednje večere i tu su ustrajali u molitvi sa svetim ženama i s Marijom. Čekali su duha koji im je Sin Boži obećao. I kaže, kad je došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istom mjestu. I eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar. Ispuni svu kuću u kojoj su bili. I pokažu im se kao neki ognjeni, razdijeljeni jezici. Te siđe po jedan na svakoga od njih. Svi se napuniše Duha Svetoga. Evo, to mi danas slavimo. Dakle, taj Duh Sveti koji je došao na prvu zajednicu, kojega Isus poslao, on je prije svega duhovna prisutnost uskrsloga Isusa u crkvi, koji je pak otajstvena jedna osoba. On je duša crkve, Duh Sveti. On je duša naše duše. Predragi, kakav je to dar koji je Bog na dan pedesetnice darovao crkvi i koji nama daruje? To je Bog. To je božanska osoba, treća božanska osoba. To je vrhunski dar Krista uskrsloga crkvi. To je Duh Boži. Čovjek ima duh. Mi smo duhovno i tjelesno biće, ljudski duh. Duh i tijelo, to je čovjek. Anđeo je duh. Vrag je duh, zao duh, pali duh. A Bog ima svoga duha, Duha Svetoga. I kad je Sin Boži, nakon što je boravio na zemlji, izvršio svoje poslanje, poslao nam je svoga duha, božanskog duha, Duha Svetoga. Beskrajno velik dar. Dakle, Duh Sveti je vrhunski dar uskrsloga Krista. Duh Sveti silazi na Isusa o krštenju. Tako da Isus cijeli život živio u snazi toga duha. Sve što je Isus vršio, činio je u snazi toga duha. Isus je rekao ovo, Duh Gospodnji na meni je, jer me pomazao. Pa je tako učinio silna djela, neusporediva u povijesti. Kad je Isus umro, kad je ubijen, Duh Sveti, snagom Duha Svetoga, je uskrsnuo. Isus je dobio i život i poslanje po Duhu Svetu. I začet je po Duhu Svetu. Crkva je rodila se i širila snagom Duha Svetoga. E taj dar Bog daruje nama, svoga duha božanskog, koji je osoba. Kaže Sveto pismo danas, sam Duh Sveti, susvjedok je s našim duhom, da smo djeca Božja. Znači, na duhove Bog nam daruje svoga duha. Kakav veličanstveni, velik dar. Zato Isus kaže, bolje je za vas da ja odem. Jer dok Isus bio na zemlji, taj duh je bio na njemu. Duh Boži na meni je jer me pomazao. I on je stalno bio s apostolima. Ali duh Boži je bio na Isusu. Kaže Isus, bolje je za vas da ja odem. Jer kad on ode, kad se vrati ocu, on će poslati duha Božijega, treću božansku osobu, Boga, koji će biti u nama, živjet će u nama, boravit će u nama i cijeli život će nas voditi. Kad je Isus otišao, taj duh je poslan u nas. U nas. Zato Isus kaže,
bolje za vas da se ja vratim u nebo, da ja odem. Jer ako ne odem, branitelj neće doći k vama, ako pak odem, poslat ću ga k vama. Ja ću moliti oca i on će vam dati drugoga branitelja da bude s vama zauvijek. Zauvijek. Dakle, tog istog duha koji je sve blago očeva srca, sada uskrsli gospodin obilno izljeva na vjernike. I susresti uskrsloga Krista u vjeri znači iskusiti duhove. I izljev duha njegove ljubavi, duha svetoga. Zato se sjetimo uvijek zahvaljivati Bogu za tako golemo dobročinstvo. Bog nam je poslao duha svetoga u našu dušu, svoga duha, božanskog duha, Božijeg duha. Veličanstveno dobročinstvo, golemo dobročinstvo. I kaže Alojzije Stepinac, ali nikad ne zaboravimo, nikada, zahvaljivati Isusu koji nam je poslao duha svetoga. On je otišao, ali nam poslao treću božansku osobu, dar i darovatelja, duha svetoga. Predragi, kome dolazi duh sveti? U kome stanuje duh sveti? Dolazi u one koji ga ljube, koji ga stvarno žele, koji ga mole, koji ga zamole, koji mu otvore svoje srce. E u te Bog dolazi. Kaže, ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati, ja ću moliti oca i on će vam dati drugog branitelja. Znači, Bog nam navješta toga duha. Svakome tko ljubi Boga, tko vjeruje, tko želi Boga, tko moli Boga, tko se ne odrekne Boga, tko se ne ponaša tako da Boga otjera iz svoje duše. I kaže apostol Pavao, ne znate li, hram ste Božiji i duh Božiji prebiva u vama. A ako tko upropašćuje hram Božiji, upropastit će njega Bog, jer hram je Božiji svet, a to ste vi. Znači, mi smo dušom i tijelom hram Božiji. Hram Božiji. A na drugom mjestu Pavao se čudi, zar ne znate da je vaše tijelo hram Duha Svetoga koji stanuje u vama? Ono prvo je rekao, vi ste hram Božiji i Duh Božiji prebiva u vama. A sada kaže, ili zar ne znate da je vaše tijelo hram Duha Svetoga? Kako stanuje Bog u nama? Doslovce, ne samo moralno, nego stvarno je prisutan u nama, treća božanska osoba. Kaže apostol Pavao, u vama i u vašem tijelu. Kaže Padre Pio, kako Bog, kako smo spominjali prošli put, kako Bog stanuje blago u središtu njegove duše i nježno. Tako Bog stanuje u nama. Evo, na duhove, na dan pedesetnice, Krist je poslao duha svoga da se nastani u vjernicima. To slavimo i častimo. Šta se događa kad je Bog u nama, kad je Duh Sveti u našoj duši? Kaže Sveti Ćiril Aleksandrijski, zar ne vidiš kako Duh preobražava one u kojima stanuje? Kad Duh Boži stanuje u nama, kad mu otvorimo svoj život, sve se u nama mijenja. Mi lako možemo razumjeti zašto se naš pogled na vjeru, na Boga, na nebo, na zemlju, na pakao, razlikuje od drugih ljudi. Duh Boži, ako je u tebi, on ti daje svjetlo da vidiš stvari drugčije, u sasvim drugom svjetlu. I te su razlike onda neminovne. Kaže, dat ću vam novo srce, nov duh udahnut ću u vas. Duha svoga udahnut ću u vas. Znači, kad Duh Sveti dođe u srce, sve se mijenja. Sve nabolje. To određuje nov način našega postojanja. Zahvaća nas do u korijen našeg bića. To se u teologiji zove pobožanstvenjenje. Pobožanstvenjenje. Pazite, Bog je bio na zemlji 33 godine. Umro je na križu. Uskrsnuo je. 40 dana se ukazivao. I onda je uzašao na nebo. 10 dana nakon toga, 50 dana nakon uskrsnuća, poslao je svoga duha. Izlio je svoga duha na svoje vjernike. U svoje vjernike. On je svojim uskrsnućem nama širom otvorio nebo. Pripremio nebo. Idem da vam pripravim mjesta.
A poslao je Božijeg duha, svoga duha, koji je osoba božanska, duha svetoga, poslao u nas. Zašto? Da pripremi nas za nebo. Da pripremi naša srca i naše duše i naše nutrine za nebo. Zato je Bog sišao u nas. Zato je Isus poslao duha. Da mu se otvorimo, da nas vodi i da radi u nama. Da pripremi našu nutrinu, da jednom možemo proći kroz otvorena vrata neba. Zato je Bog poslao duha. Da nas iznutra pobožanstvenjuje, priprema za nebo. Mi smo ovakvi potpuno nespremni za nebo. I zato je Bog poslao svoga duha. Duh Sveti je božanska osoba. On je čovjeku snaga, utjeha, lahor, odmor, lijek, tješitelj, radost. Sa Duhom Svetim dolazi svako dobro. Kaže Alojzije Stepinac da je Duh Sveti poput ognja kad se spusti u dušu. Kaže on vatrom svoje božanske snage pali hrđu, pali grijeh u dušama, rasvjetljuje tmine neznanja, topi led srca, sebičnosti, ražaruje srca ljubavlju prema Bogu i ljudima, te konačno čovjeka koji je načinjen iz gliba zemlje utvrđuje i vodi u dobru. Vidite, Duh Božji je kao oganj. Kad dođe u nas, sagorijeva u nama sve što nije dobro i rasvjetljuje dušu da se kreće ispravnim putem. E tako nas pobožanstvenjuje i tako u nama sam Bog boraveći priprema nas za nebo. To su duhovi. I zato je druga usporedba Duha Svetoga, on je poput vjetra koji pokreće našu lađu. Mi mu trebamo svoja jedra staviti da nas vodi pravim putem. Dakle, kao što vjetar po jedrima pokreće brod, tako duh pokreće čovjeka koji živi u duhu, kaže pokojni Bonaventura Duda. Alojzije Stepinac kaže da je duh sišao u slici silnoga vjetra i da mu dobro pristaje ta slika. Što to znači? Zamislite, mi imamo lađicu svoga života. Ako idemo sami, mi smo poput očajnika nasred oceana koji veslaju. Nikad nećemo doći do cilja. Nećemo preživiti to. Na pučini goleme vode mi veslamo dok možemo. To je čovjek bez Duha Svetoga. Taj čovjek je osuđen da će jednom završiti u propasti. A što znači veslati sa Duhom Svetim? Znači otvoriti jedra svoga života, svoje srce Duhu Svetom i on će poput vjetra voditi taj brod koji će jednom prispjeti u luku, a ta luka se zove nebeska vrata. 1000000%. To je s Duhom Božim. I jedan i drugi čamac i jedan i drugi brodić će prolaziti oluje. Samo će onaj kojega Bog pogoni, Duh Sveti poput vjetra, završiti sigurno u nebu. A ovaj drugi će u paklu. Jer bez Boga se ne može doći do neba. Predragi, važno je ovo u našem životu, da znamo tko nas vodi. Bog nam sugerira, upućuje nas, da nas taj duh koji smo primili, da nas on vodi kroz život. Kaže katekizam, po Duhu Svetom vraćamo se u raj, po njemu uzlazimo u kraljevstvo nebesko. To je jedini način da nas taj čudesni Bog, divni, koji je prisutan u našem srcu, vjernika, kršćana, koji žele Boga, da se ravnamo po njemu. E, to vam razlikuje plodnost života, uspješnost života i na kraju rezultat života. Koliko je čovjek otvoren Duhu Svetu, koji je nježno, kako smo čuli od Padre Pija, prisutan u nama. Ja sam to već ponavljao. Dakle, svijet se nameće. Svijet je nasilan. Svijet ti daje svoje ideje. Ako ih ne poštivaš, svijet te napada. Svijet te izolira, omalovažava, ucjenjuje. Bog nikad tako ne radi. Znači, on je nježno prisutan u nama. I kaže župnik Arški, nemojte žalostiti Duha Svetoga, da ga ne slušate. I kaže on, kada bismo pitali osuđene zašto su u paklu,
Oni bi odgovorili, jer smo se opirali Duhu Svetom, njega prezreli. A kaže, a kad bismo pitali blažene, kako ste vi dospjeli u nebo, oni bi odgovorili, tako što smo pazili na poticaj Duha Svetoga i njegove opomene vjerno slušali. Evo, to, predragi, razlikuje ljude. To razlikuje i naše propovjedi, naše nagovore. Koji duh djeluje? Je li to ljudski duh? Je li to ljudska pamet? Ili duh Božji djeluje li po nama? I zaključimo, dakle, duh nam daje i snagu, on je i lijek, i odmor, i ohrabrenje, i svjetlo. On nam daje svjetlo kako da se krećemo. Kamo idemo? Ako njega slijedimo, idemo ravno prema nebu. I on nam daje snagu za to. Naš se život istina neće razlikovati od onih koji ne slijede Boga. U kojem smislu? Jedni i drugi ćemo prolaziti morem, nemirnim i olujama, ali će nam se razlikovati na kraju sudbine. Na kraju će onaj koji slijedi Boga, kojega Bog pogoni, završiti u nebu, a ovaj u propasti. I kako kaže danas, današnja posljednica, bez božanstva tvojega čovjek je bez ičega tone sav u crnom zlu. Život bez duha je propast. Ljudski život bez duha i nije uopće život, kako upozorava Sveti Pavao. Šta ga obilježava? Odsustvo snage i nade. Odsustvo svjetla i dijela tijela, dijela svijeta. Bludnost, nečistoća, razvratnost, idolopoklonstvo, vraćanje, kaže Sveti Pavao, neprijateljstva, svađa, ljubomora, srdžba, spletkarenje, razdori, strančarenja, zavisti, pijančevanja, pijanke i tome slično. To je život mimo duha. Duh Sveti, bez obzira na oluje, uvijek vodi prema radosti, miru, sreći, vječnom životu. Predragi, a život bez duha i nije život. Čak i kad čovjek osigura sva sebi ovozemaljska uživanja, nesretan je iznutra. Zamislite Sina Božjega koliko nas ljubi. Otvorio nam je nebo, ali to ne bi bilo dovoljno. Poslao nam je Duha svoga božanskog. Da nas izgrađuje, priprema i vodi kroz život da dođemo u nebo. Zato kad god u vjerovanju spomenemo Duha Svetoga, trebali bismo Isusu biti beskrajno zahvalni što nas je obdario tako velikim dobročinstvom. Nama, predragi, ništa ne bi bilo dovoljno da Bog kaže, evo, došao sam, otkupio sam, otvorio sam vrata neba. Tako smo jadni. Nego nam je poslao, nama koji imamo i duh i tijelo, poslao nam svoga božanskog duha. I, kako kaže Bonaventura Duda, no život po duhu nije neka pusta euforija. On zahtijeva kršćansku samozataju, kaže on, i to baš mrtvljenje. Što to znači? Hoćemo slijediti duha, a mi težimo prema dijelima svijeta. Naša narav je ranjena, ovo što smo malo prije nabrojali. Naša ranjena narav naginje prema bludnosti, prema nečistoći, prema razvratu, prema idolopoklonstvu, prema vraćanju, neprijateljstvu, svađi, ljubomori, srdžbi, spletkarenju, razdorima, zavisti, pijančevanju. Prema tome naginje naš brod. A Bog nas vodi prema svetosti. Duh Sveti. Duh Sveti. I zato, ako hoćemo živjeti po duhu, nužno se moramo predijeliti na spremno za odricanje. Od čega? Od svijeta. Kaže katekizam, duh je naš život. Što se više odričemo sebe, to se većma po duhu ravnamo. Kaže Sveti Pavao u poslanici Galaćanima, ako živimo po duhu se i ravnajmo. Znači, naš brod, naša brodica, naš brodić, naš čamac životni, naša životna lađica može se ravnati po Duhu Svetom, da ga osluškujemo, koji je nježno prisutan u nama, koji nam daje snagu i svjetlo i preobražava naš život u svetost, ili da slijedimo svoje tijelo, da slijedimo svoje strasti, svoje nagnuće prema zlu i da tako propadamo. Zato kaže Sveti Pavao, ako živimo po duhu se ravnajmo. To znači ovo. Ako ćemo zadobiti nebo po duhu, a ne po tijelu,
po tijelu samo možemo kao poljska trava, onda i postavimo život prema duhu, a ne po tijelu. Malo prije smo čuli, ako li duh onoga koji uskrisi Isusa od mrtvih prebiva u vama, onaj koji uskrisi Krista od mrtvih, oživjet će smrtna tijela vaša po duhu svome, koji prebiva u vama. Ako li znači imate život po ovom duhu svetom koji silazi u vaša srca, onda i ravnajte se i živite i trošite dane ravnajući se prema duhu. A ako vas čeka nebo, onda živite život na zemlji za nebo, a ne za grob. To nam kaže Bog. Zato je u nama najvažnije ovo, da smo otvoreni duhu svetom. Zato je nama najvažnije stalno moliti za milost i dar duha svetoga. Kaže župnik Arški, ni jedan dan nam ne bi trebao proteći, ni jedan dan, da odmah ujutro ne zazovemo da nam Bog izlije duha svoga, da Bog bude s nama, da vodi moj dan. I ako nam je život suh i crn, on kaže, onda moramo brzo obaviti devetodnevnu pobožnost duhu svetom, s Gospom. Znači, vidim, život mi je suh, ne ide, sve je zastalo. Moli da Bog izlije duha svoga u taj život, da ga pokrene, da pošalje vjetra svoje ljubavi u jedro moje lađice. Amen.